Poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege i dragi hrvatski građani. Proteklih približno 7-8 mjeseci svjedoci smo žestokog dramatiziranja u Hrvatskoj povezanih sa koncertima Marka Perkovića Thompsona. S tim temama smo dosta okupirani, to izaziva i političku, ali i najširu javnu pozornost, iako u Hrvatskoj postoji cijeli niz drugih problema, ali budući se radi o vrijednosnim pitanjima, možemo na neki način razumjeti sve što se događa u vezi tih koncerata. Valja naglasiti da takva masovnost interesa za koncerte Marka Perkovića Thompsona nije samo glazbena, nego prvenstveno, dakle, društvena i politička, iz razloga što u Hrvatskoj zbog upravljačke duboke krize, dakle, nije omogućeno da se institucijski pa i politički artikuliraju na odgovarajući način interesi većine hrvatskih građana. To se vidjelo, dakle, i u Zagrebu, a isto tako vidjelo se u Sinju, a sada se vidi isto tako, dakle, o ovome strahu koji se događa u Zagrebu. U vezi toga je posebno zabrinjavajuće ovo drugo zabranjivanje koncerta Marka Perkovića Thompsona od strane ne jednoga čovjeka, gradonačelnika, nego zapravo od gradske skupštine. Na neki način s time se identificira ključni problem koji se događa u Hrvatskoj na razini, dakle, onih koji pretendiraju osvojiti vlast, to znači i SDP i Možemo, dakle, da je to određena vrsta, obzirom na značenje Zagreba, budući u Zagrebu živi 1/4 stanovnika, mogli smo reći da je 1/3 hrvatske moći, pa i više u nekim sektorima od znanosti do gospodarstva, financija, upravljačke i tako dalje, koncentrirana u Zagrebu. To znači, ako se to događa u Zagrebu kao hrvatskoj metropoli u pozitivnom i negativnom smislu, to predstavlja određenu vrstu državnoga udara. To znači diskriminirati nekoga da radi svoj posao, dakle, pjeva svoje pjesme, dakle, to je već diskriminacija u radnome smislu, ali u ovome vrijednosnom političkom smislu puno je važnije naglasiti, dakle, da se radi o čovjeku koji je bio hrvatski branitelj, da se radi o himni, dakle, Za dom spremni, taj stih ih smeta, ali Bojna Čavoglave, dakle, pjesma je pjesma koja je na neki način neformalna himna do danas ostala, a bila je posebno važna za motivaciju u hrvatskom obrambenom Domovinskom ratu. Prema tome, svi oni koji se suprotstavljaju tim vrijednosnim narativnim temeljima, a pogotovo u Europskoj uniji, dakle, u kojoj smo već od 2013. godine, da se zabranjuje pjevati Marku Perkoviću Thompsonu, a s druge strane mogu pjevati svi koji su pjevali i poticali na srbijansku oružanu agresiju na Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, poput Lepe Brene i svih ostalih, na neki način jest politička identifikacija onih koji to čine. Budući se radi, dakle, o gradskoj skupštini gdje većinu imaju i SDP i Možemo, mislim da je to od njih politički nepametno, blago rečeno, jer obzirom na masovnost koja se iskazuje, a pogotovo mladih, znači na neki način pucate u vlastitu nogu. Ali to je vaš problem. Problem je što, dakle, taj narativ u ovoj ugroženoj situaciji, kako u Europi, sigurnosnoj, ratnoj, pa onda i u hrvatskome okruženju, na neki način ugrožavate stabilnost i sigurnost u Hrvatskoj. Dakle, nepojmljivo je da bi se, dakle, tako nešto događalo u nekom sređenom europskome društvu, da nešto što je temelj njihove države, da se to zabranjuje, a s druge strane da se stimulira, potiče, odobrava, dakle, da ratna strana, dakle, ona koja je napadala tu zemlju, da to može činiti. U tom smislu, dakle, ovaj postupak gradske skupštine ima elemente državnoga udara, ali nažalost središnje vlasti u Hrvatskoj zbog toga nisu zabrinute, nego se bave opet svojim problemima. Vjerovatno ta rasprava i zabrana svima paše na neki način da prikriju tu svoju korupcijsku udruženost, jer zapravo sve što se događa na državnoj razini vidimo da se u korupcijskom, pljačkaškom smislu događa i u gradu Zagrebu i da zapravo oni koji vladaju Hrvatskom nemaju stranački predznak, nego, dakle, radi se, kako ih ja volim zvati, crvenim fašistima, pa zbog toga sve one, dakle, koje smeta pozdrav u onom domovinskom smislu i Hrvatskog domovinskog rata Za dom spremni, možda biste ipak trebali se suočiti s time da primijenite vaš malo izmijenjeni pozdrav, to znači smrt crvenom fašizmu, a sloboda hrvatskom narodu. Hvala lijepa.